Čekamo specijalnog gosta da se pojavi. Da li će on stati na zadnje sedište? Vidjet ćemo. Ja ću pozada. Ti ćeš pozadi, okej. Ti najavi ovog gosta, molim ovog glasa. Ovo je jedna legenda. Za koga kažu da je preko noći postao poznat. Ne, on se borio 10 godina i više. I ja ga znam svoje. A vidi ne, ona je jutro skolažna Dragana Mirković. A pesma je rumunska, tako da onog lika. Taj lik, zvala se pesma popularnog Dragi Bravo, to su one žurke sa starim hitovima. Aha, ba dobro. U naselju Belleville čekamo specijalnog gosta da se pojavi. Da li će on stati na zadnje sedište? Vidjet ćemo. Ja ću pozada. Ti ćeš pozadi, okej. Napre, on će biti na soluzučkom sedištu i da li će preživjeti moj pokušaj. Kako si mi kio moja? Manuelno i menjačko, nisam koristila dugo. Dobro sam, držim se. Opet sam ustala rano. Znači, ponovo si na manuelu, jel? Ponovo sam manuelno, ali trudim se. Sad sam ima mami kupila isti ovakav automobil, samo crvene boje. A, crvene, to nešto da sluti na radost. A je li radost kod tebe? Pa jeste. Znači, odmorna, jel? Jesam. Kakav je to novi imidž, šta je to? Kakav bilo, išta sam, samo što sam samo malo, kako mi kažemo u Vojvodini, krecavija, kovrđavija. Ja? Šta ovi dobacuju iz škole? Šta ste rekli, majke? Pa ima li kakvi momaka? Ili si sve stavila na stand-by? Sama sam totalno. Šta će mi bilo ko? Jel? Šta će mi? Ne treba mi niko. Znači najbolje sama. Ma najbolje sama, to sve dođe prirodno. Sam nam zatvori prozor. Hoću. Tako. Ja ću ovo ovako, daj preterano, znamo da se prehladim. Ma nećeš, to bojiš se, jeli? Čuo si moju novu pesmu, nećemo sad otkrenemo jednu od novih pesama. Jednu od novih, ajmo, vidi. Potpuno drugačija priča. Znači, ritam jak do bola. Do bola. Ova korona, kako je na tebe reagovala? Živi zdrava, vidiš kako je cvetam, procvetala, odmorila sam se iskreno. Jesi se bojala? Nisam, ne bojim se, pa ja sam bila 40. A šta misliš, hoće li biti na jesen ponovno? Pa ako im treba još pada ekonomije, da. To je sve što ću reći. Ali mislim da neće biti više ništa. Mislim da ovo stvarno čeka slanjena muziku. Ova zadruga se evo završila. Šta imaš na to reći? Pa nije završila. Završila se, ne, nisam ispratila baš dobro. Dok znači toliko, samo, ne, meni si jednom rekla jel moguće da se ovoliko ofira valuna. Na to mi nemoj, jel moguće da je ono baca histerija. Sam ja to rekla? Meni si rekla. Ne sjećam se da sam rekla, ali sam videla. Videla? Videli su svi. Jel moguće ono onako? Ne bi da je komentarišem. Ne, da je daješ. Ne to da dajem, kao mislim, dosta priča je stvarno završena davno. Mislim da imam toliko stvari o kojima mogu da pričam o sebi. Ali evo sad, bili ušla u taj reality, onako, bil se onako ponaša. Familiju uvela mamu, bil napadala mamu ovako u reality. Pa znaš šta? Tu ćeš li ti mamu svoju napadaš? Kako ne? Mi smo se zezale mama i ja na tu temu. Ona kaže, nemoj sad da zezo me za nešto kad se desi. Ona kaže, nemoj sad da uđem da kažem da nisi tu, ne znam, sedela garderober. Nemoj sad da uđem u zadrugu da kažem sve šta da se stvarno. Znači mama kad bi ušla to bi kaos nastao. Pa mislim, moja mama nije u fazonu da se tako ponaša sigurno, moja mama je jedna gospođa, tako da, ali mi se zezamo samo na tu temu, ali ne bi dalje da komentarišem zato što toliko ima lepi stvari, što vidi kako je lepo vreme. Kako si ti? Ja sam dobro. Jer tu tebe neko pita, kako si ti? Ne pita me, evo ti si prva u emisiji da me pitala kako sam ja. Kako si ti? Pa ja sam isto poslije korone nekako dobar. A gledala sam u koronu da si bio sa porodicom, da si se igrao sa dete. Imaš jedno dete ili dvoje? Dvoje, imam Mimicu. Videla sam neke storije i videla sam nešto da si pravio da se jede. Da, pa vidi, to se i primijeti da sam se udebljao. I da si challenge-ovo ljude da i drugi jedu. Da, jeste. E pa ono kao, ako se ja udebljam i ti ćeš. E, halo? Evo mene, ja sam ispred 50-a. Evo me. U kolima, ajde. Čekam te kod kolima. Faktor iznenađenja, hajde ulazi brzo, imamo 3 minute i bježimo. Vidi, lafa mu. I evo još jednog, znači, lijepog gosta koji je... Evo ja ću ti tu održati, Ti najavi ovog gosta, molim ovog lafa. Ovo je jedna legenda. Lepa, desi ti. Znači ove kažu da je preko noći posto pozna. Ne, on se borio 10 godina i više. I ja ga znam se borim. A vidi ne, ona je jutro skolažna Dragana Mirković. Vidiš ti ove frizure i ovo. Nemo, kad si stigao ovaj kod nas. Boga mi, jutro sam rano krenuo upet. On je bio sve vreme kod nas, samo što... Gdje idemo? Idemo pravo, vrti, imamo par minuta da vidimo. Ajde, ti si voditelj, ja ću se usredstviti, ja sam vozač. Ništa, i moje, samo da sad pitam... Kako si, Marko? Ja sam super, kako si ti, skoro si slavila ovaj rođendan, pa kako je protekla žurka? Super i hvala ti, čestito mi rođendan. Pa vidio sam na ovom Instagramu. Stvarno, stvarno lepo. Pa kasno mi je čestita ga, ali stvarno lepo, mislim u svakom slučaju i kad neko vidi i čestita, lepo je. Kako si ti sve su gas? Kako? Stojke, gledao sam te, znači trening je bio ovo vrijeme korone, jači si nego ikad. Gleda, pa smršao sam 7 kila mogu teći. A, pločice, jel, ko kod Peter Andre? Ma, brate, slomio sam prst na malo nozi i onda nisam trenirao 3 nedelje i to je to, razumiješ, nisam imao ni apeti da jedem i ništa, tako da... To je znači što te kod doktora preglede, jel? Ne, pa da, za ovaj nogu, da, jeste, sad je to top, nosio sam skoro mjesec dana papuču na levo nosi, tako da... Kako se desi to, aj dobro, taman sad nastupi, krenuli... Sad ne moram se okrenemo, nemam ovdje gdje... Ovdje ćemo se, ja mislim da nema ovdje gdje... Ovdje ćemo se. Ja mislim da nema ovdje gdje. Nastupi, pa vidjet ćemo kako se zove, kako će biti stanje, da li će ljudi izlaziti, da li će to biti, kako će biti. Sad ti misliš ovo, sad bukvalno, kako tebi ovo sve izgleda, je li bilo malo čudesno? Ma meni ova pauza, pravo ti kažem i prija što se mene tiče, meni je top, skapirao sam da sam mnogo brzo živeo, da sam uvek nisam imao vremena za neke stvari, a to su stvari bili samo u izgubi, znaš, tako da kad sve odjednom stane onda vidiš da sve može, da imaš vremena za sve i tako dalje. I zapostaviš možda neke bliske ljude, tako da je na mene ova situacija baš uticala jako pozitivno, da znači malo razmislim i da vidim naš... Ja sam čula da se sprema jedan veliki hit, neću ništa da otkrivam, naravno. Da čujem šta je. Neću ništa ja da otkrivam, ja sam to čula juče, to je privatna stvar, ali mogu ti kažem... Jedva čekam da čujem to. Pa izlazi, ja mislim za 2 nedelje taj jedan duet, a imam još 2 dueta, ali to će tek malo kasnije. Znači ovo ljeto kreće, u julu si uveliko, znači po cijelom Balkanu i Evropi, jeli? Ako Bog da, znači da sve bude kako treba, ali eto, znači proći da izađe pesma i onda... A možeš mi samo duet reći s kim je? Pa... Nemoj da otkrivaš, ako je za ono što ja znam. Već kad izađe emisija, duet je uveliko već hit. Ajde onda, ako je to što ja znam. A bit će to top. A reci mi, Kijel, ti nešto spremaš? Spremam 3 različite pesme, jedna je rap, jedna je dancehall, jedna je polunarodnjak retro. Znači idemo samo jako za sve uzraste. Pa mislim da će valjda izaći do ove emisije nešto, jer upravo gotovo su pesme, samo su mi spotovi i problem da se organizujem, ajde momci. Znaš da nije vozila odavno manuelno? Aj, stidio, ali odmah uzelj nema. Šta? Tako da to spremam i vidjet ćemo, ništa ne mogu napred, nikad se to ne zna, znaš i sam. Pa da, vidim da ljudi slabije malo izbacuju pesme, sad čekaju vjerovatno da počne raditi klubovi to, ja ne znam, ja kreće danas to. Ubrzo, ja imam neke zakazne nastupe, sad nadam se da će se otvoriti, mislim, granice. Jedan je u Srbiji, dobro, to je okej, to je sigurno, ali jedan je u Bosni, blizu Sarajeva, Kiseljak, to je u julu. Tako da, mislim da ovo neće zaći. Ne, sve ide. To je u julu, tako da očekujem dosta ljudi da dođe, pošto još uvijek nisam imala u Sarajevu nastupi, jedva čekam to da se desi. Ja te vodim na ćevape, pošto je tu sad. Ali, tako da očekujem publiku iz Sarajeva da dođe i memo ti pogotovo. A reci mi, je li moguće da išta novo poništi onih 120 miliona koji su, drže... Samo ugasim telefon. Ne budi neozbiljan. 120 je, jel' tako? A oko 114-115 je bilo kad sam gledao zadnji put. Pratimo sve na vreme. Pa na šako, ja se ne takmičim sa tim, to je ajde kažem, nešto posebno. Ali mislim da imam jednu pesmu koja, eto, treba sad izađe, koja je onako baš drugačija. U kom je fazonu? u drugačijim fazonu, znači baš nema retro, znači, nego pa ono, znači kod mene ritam gruva uvek, ali je baš onako, tekst je unikatan i drugačiji i melodija je onako baš, kako ti objasnim, znači, ne znam, za minut sam radio melodiju i posle sam dao da mi se uradi tekst. Odlično kažu, ako si zaljubljen, tak je praviš, jel mrda guza, jele? To je najvažnije da mrda guza. Sad, znači, trebamo samo spot da organizujemo, da vidimo kako se uradi. Ono, tvoje 30-40 dođe na casting, 20 prođe, jelovi hurija. Pa eto, ja se nadam da će biti to jako uspešan projekat, eto, ono. Ja znam jedan zanimljiv podatak. Kad je Stojan izbacio La Miami, to je napravilo toliki, mislim dalje, ono ja tamo nastup. Pa evo, najgledanije je na onome kanalu, tako? Slušaj, ta pesma je rumunska, tako da onog lika. Taj lik, zvala se pesma potpuno drugačije, lik kad je video koliki je uspeh napravljen, promenio je ime pesme u La Miami. Znači, to samo pokazuje, u stvari, to što nije na kraju njegov pesma, nego Stojanova. Pa znaš kako, oni su, ja sam uzeo refren od te pesme, a sve drugo smo novo napravili, i aranžman, i strofe, i tako dalje. A znaš da je on promenio? Naknadno? Znači, zvala se... Pesma se zvala Za Amerikani, to znači za Ameriku, i kada je izašao, to su oni stavili posle La Miami. Da. Ali dobro, ja sam dobar sa tim producentom, ono, i zaista hvala mu što mi je izašao susret, ono što mi je dao prava, odnosno kupio ta prava, ono su refren, i onda je posle sve drugo sređeno. Vidi nas, ovo mi je jako bitno, spotovi tvoji. Znači, kažu da ti dosta imaš utjecaja na to, skoro 80%, a tu samo ovo ostalo su redko. Znaš ako, ja sam odolio, a mi onako imamo bujnu maštu i onda onako malo neke crazy ideje i malo smo više slobodnog duha, i onda ono, volim da imam tako nekako otkačene drugačije spotove. Jel vodka sva otišla u ovoj koroni? Pa nije, zato što su bile ono naše... Ne, ono što si imao svoje zalihe. Dernek u kući morao se malo opušiti. Ali nije radilo, razumeš, znači ono u početku, u prvih mesec i po dana nisi mogao baš da u sve zemlje, znaš, tako da nije, to sam ja pauzirao, i sad krećemo od avgusta ili jula, vidjet ćemo kako zove Pungas. Uradili smo i novu flašu, tako da bit će, ja mislim, sve to. Ništa, drago mi je što sam vas ugostio, pošto ste u drugoj i trećoj sezoni zakucali. Znači, ima vas par koji su stvarno ono mega, vi ste to dvoje, drago je što sam spojio. Ti lijepa, mlada. I on lep, mlad. Ti niska, on visok, znači sve, ja ružan, debel. Stari malo, ima 2-3 godine, ali tako od mene? Pa 83. Ovo malo više. Dobro, kaže, kija djeca bi nam bila izvršna. Ko tvoje, moja. Šta ima u Sarajevu? Pa boga mi, u Sarajevu je, znaš, bilo nas je hastra, ali eto, dobro smo ono prošli. Nije bilo baš toliko zaraženih. Pokazala se nekako, država je bila na nivou, ljekari su bili na nivou, i ponovo kad pogledaj, Balkan je nekako najbolje prošao. Kako ne, pa pogledaj da, a blizu nam je bila Italija. Ja mislim da nam je onaj komunizam tu pomogu, ono što su nas pelcovali nekad, znaš, davno, i ono da smo stvarno... Ne može na nas ništa. Ništa. Tako je, samo znači dobra pesma, dobar provod, i da smo živi izraditi. Ne, toga smo željni sad, stvarno, prošlo je, evo, koliko dana, i čekamo, sad nadamo se da neće biti... Ali pazi, evo, kad je bio ovaj karantin i ovo sve, znaš, znači ono ništa nije radilo, i kad je ukinuto vanredno stanje, krenuli da rade lokali, kafići, sve ludilo, i zove mene drug, prije 2 nedelje, ajmo, brate, u grad. Šta kažem, brate, u koji grad idem, znači, nemam ono osjećaj, znaš, ja otišao kao seo tamo, kao zombi gledam onako na ljude, i znaš, još se nisam ono... Ali ljudi nisu, svi su, ja sam isto izašla pre neki dan, sedala u stvari u nekom kao baru, smoreni su nešto još uvek ljudi, znaš, zato što im nedostaju nove pesme, da mrdaju guzite. Tako da, ne, stvarno treba nešto ljude da razveseli, i nadam se da će to sad, bilo je dosta tužnih pesama. Cijela je strana da će sad, ali bez ono laganice, samo uzmi gaz. Bombardovanje pesama. Gde idem, levo, pravo, gde želite da nastavim? Idemo na, odvrat nas na ovo odredište. A, idemo levo, onda levo. Onaj, i u Sarajevu su ovi vaši prijatelji isto dosta nas snimali pjesama, svi su se stvarno pripremili. Dopisivali smo se ono malo, tako da ovaj... A dobro, ta moja emisija isto uradila nešto, one su, ja mislim, tu napravile tu ljubav su napravile. Pa nije, mi smo... Uvijek ste bili korektni. A uvijek smo mi bili korektni, sve, imamo zajedničke prijatelje, tako da smo baš... Ali mislim da onaj, trebate svi surađivati, pošto ovo što ste vi napravili, ovaj trend zadnjih godina, Ma treba, kako se zove, znaš, to je samo ono dobar taj sportski takmičarski duh između ono, znaš. Ja, ali nema, vidi, nema ovi novi, vi ste sad, nema neko novi da izađe da sad kaže što je to, nema. Pa dobro, ima ovih mladih ono koji, kako se zove, ono, pa dobro, talentovani su, znaš. Znaš, ko mi se u ovo karantinu, ko mi je nekako ono napravio dobar čok i... Ko? Ona je gazda Pajas, onom pjesmom, onom iz Južnog vjetra. Da, da, super. E, ona je ubila stvarno ono što mi je ono ostala, baš ono... Pa jeste, super je. Čekaj, šta još izlazilo kada smo bili u karantinu? Bio je ovaj karantin njihov dole iz Sarajeva. Da, dobro, to da. To je ubilo i ovo je bilo Teodora i ovaj Cvija isto ono... To je bilo pre. Ne, to je, ja govorim što se slušalo ovo u karantinu od ovih... Zato kajem sad treba, evo njegov hiće sad... Mi smo slušali, pogotovo sad kad sam slavila rođen. Dragi bravo, to su one žurke sa starim hitovima. Aha, ba dobro. Viki Miljković, Cek Aleksić i tako dalje. Tako da smo to slušali, te stare hitove. I sad ovu pesmu što pravim, koja potpuno nema veze sa, recimo imam neku pesmu da repujem, gostujem sa Ša, na njegovom albumu. Ja to sam čuo, to mi je rekao Ša. Ja samo repujem tu, znači, a onda ide dancehall pesma i ta treća koja je totalno drugačija. Desno, dobro. Jako ovaj instruktor vajmo. Levo, desno. Sad mi redi nas nam položiti. Ali dobar instruktor. Totalno drugačija, za mrde ljude. Vidiš, pa zato je to sve tako istavljeno. Samo nemam duplo komando, ali nema potrebe Kija. Da, Kija ga lomija kako može. Idem levo, tako, zapravo sam, dobro. Pa ja vozim, ovo mi je mali, a ovaj auto može stane u gepek moj. Realno. Ma neka, pa dobro, ti voliš, ti voli. A moja mama, kupila sam mami isti ovakav, ona obožava. Da, samo crveni. Kod tebe je sad auto? Jel neki bijes? Šta radiš? Jesi dobro? Dobro, ti? Ćao, čao! Ništa, brate, snimamo nešto. Ajde, čao! Evo, bolje stane, pravo. Ja volim ovaj Audi, kako se zove, pa tako da... Bravo, to je moja Audi. Veran sam njemu, tako da... Znači, Đirovci moji, ovo su moji mnogo dragi prijatelji, a i vaš vidi pravo da ovaj može Kija, ova vidi zeza, ona je nesigurna. Ajde. Nije ona sigurna kao ti. Nije sigurna kao ti. E, sad ću ja ugasiti kamere. Đirovci, hvala vam puno, idemo dalje, hvala vama. I da znate, gledajte i da bi je odveli na Tajland ili Maldiv. Čekamo specijalnog gosta da se pojavi. Da li će on stati na zadnje sedište? Vidjet ćemo. Ja ću pozada. Ti ćeš pozadi, okej. Naprej, on će biti na solozvučkom sedištu i da li će preživjeti moj pokušaj. Kako si mi Kijo moja? Manuelni menjač koji nisam koristila dugo. Jel? Dobro sam, držim se. Ti najavi ovo gosta, molim ovo glasa. Ovo je jedna legenda. Epa, gdje si ti? Za koga kažu da je preko noći postao poznan. Ne, on se borio 10 godina i više i ja ga znam se borio. A vidi ne, ona je jutro skolažna Dragana Mirković, vidiš ti ovo? Za koga kažu da je preko noći postao poznan. Ne, on se borio 10 godina i više i ja ga znam se borio. A vidi ne, ona je jutro skolažna Dragana Mirković, vidiš ti ove frizure i ovo? Nemo, kad si stigao kod nas? Boga mi, jutro sam rano krenuo u 5. On je bio sve vreme kod nas, samo što... Gdje idemo? Idemo pravo. A pesma je rumunska, tako da onog lika. Taj lik, zvala se pesma potpuno drugačije. Lik kad je video koliki je uspeh napravljen, promenio je ime pesme u Lama Jami. Znači, to samo pokazuje u stvari da to što nije na kraju njegov pesma, nego Stojanova. Pa znaš ako, oni su... Dragi bravo, to su one žurke sa starim hitovima. Aha, ba dobro. Viki Miljković, Cek Aleksić i tako dalje. Tako da smo to slušali, te stare hitove. I sad ovu pesmu što pravim, koja potpuno nema veze.